Dragi gledatelji božanstvene komedije, sretan vam Božić. Danas smo odabrali malo drugačiji uvod nego li inače. Bit će topal, ugodan i lijep, baš kao što je i današnji dan. Nalazimo se u Srinjinama, mjestu udaljenom od Splita pola sata vožnje u istočnom smjeru. Iako Srinjine pripada u gradu Splitu, povijesno su dio Poljičke republike. Nalaze se negdje između Tugara i Žrnovnice za one koji su malo slabije upućeni. Zašto smo u Srinjinama? Pogledajte narednih minutama. Do prije 2 tjedna, tako je, sve ovo što vidite iza nas je bilo odlagalište krupnog otpada. Evo, u montaži se idu fotografije. I onda smo mi, sjedeći na kavi, bili ljuti što svaki dan moramo gledati kako ljudi bezobzirno to stavljaju. Nemaju obzira ni sluha, znači da je to prostor koji nije namijenjen za odlagalište krupnog otpada. Ovdje je glavna cesta, ljudi prolaze i prvo kad ulaze nakon table Srinjine, odmah je bio otpad. Tako je, znači... A čega je sve bilo? Od kauča, šuta, a nema šta nije bilo, pitajte šta nije bilo. Međutim, kako idemo ususret Božiću, netko je spomenuo, mogli bi napraviti jaslice i svi smo to prihvatili. Tako da smo rekli idemo, krećemo i od početka ideje, znači do realizacije projekta 2 tjedna rada. Koliko ljudi je sudjelovalo? Pa ne, da je uglavnom 10-ak bi nas bilo. A djeca? Ali i djeca su se priključila sa udrugom Tulipani. Ovo ovdje je Snjegović napravljen od? Napravljen je od guma koje su, znači, skinute s auta. Došli smo do ideje umjesto da se bace da bi mogli napraviti Snjegovića, tu s licem, nacrtali smo ga. Kapica je tu, šal improvizira neki. Obojan je dobro. Obojan je sve. A gume su još uvijek dobre, vidim ja, dobra, tu bila šara, što je to bilo baciti. Pa možda, ali pošto su već skinili, onda smo ih išli iskoristiti da dječicu razveselimo i našim Snjegovićem, pošto ovdje rijetko kad ima snijega, pa evo, bar malo božićne radosti. Samo da se ne krenu grudat. A nadam se da neće. Ovo tu dolje? Tu dolje, ovo je Snjegović koji su izradila dječica s udrugom Tulipani. Ideja od plastičnih boca, znači da se ne bacaju isto reciklirano, što na kraju može se iskladištiti. Vlakić od gajbi, jelku nismo kupili, jelka je također donirana, susjedu je počela rušiti zid i trebalo je ubrati, staviti sebi u kuću, međutim, kad je čuja za sve što mi pripremamo, odlučio je biti dobra duša i pokloniti je nama ovdje. Svi ovi božićni ukrasi na jelci su većinom izrađeni sa udrugom Naši Tulipani. Djeca su sudjelovali u izradi tih radova, ploškice od drva, bojali, ukrašavali, kuglice također, lončići. To su lončići, mali pitarići za presađivanje, obojani, učvršćeni malo s gipsom da služe kao zvončići na jelci. Jaslice, Isus, Marija, Josip, 3 kralja, ovčice, štalica, sve tu, sve napravljeno od materijala koje je također donirano od domova. Dobri ljudi su to bojali, ukrašavali. Od čega su ovčice napravljene? Ovčice su napravljene od stiropola i gipsa, odnosno ljepila, da to bar izdrži koliko toliko kišu ili druge vremenske neprilike ako se pojave. Tebe sam vidio u kućici. Jel voliš tu kućicu? Da. Pa ja volim tu kućicu. Zašto voliš tu kućicu? Zato što se tu mogu igrati s prijateljima. A u božićnoj priči sreli smo i Sveto Nikolu. Što vas dovodi ovdje? Evo došao sam da ovoj našoj dičici uveličamo ove dane. S obzirom da se i ti dani produži do Nove i do 3 kralja, neka i djeca naša osjete tu dobrotu. Da nam ne bi oni odlazili iz našega mjesta. Adventski vijenac isto naši ruku djela, udruge naše Srinjine koje sve skupa smo sudjelovali u ovome, to moram napomenuti. Došla je od ideje da to je prvo što ljudi uočavaju i zato smo ga stavili van svega, van naših jaslica. Napravljen isto od drva koje je bilo za otpad. Neke nogice, šta je ovo? To je od bonogracije. Od bonogracije. Dijelovi. Ono za zavjese za ljude koji nas gledaju iz Zagreba. Drvo za potpalu, sve smo to rezali, lijepili, zavidavali da to ostaje. Ostatak smo ukrašavali sa prirodnim materijalima. Jeste li radosni što mještani ovako zajedno se druže i rade dobre stvari? Da, ja sam čak i blagoslovio unaprijed, ako je iz ljubavi,
iako je radi stvaranja zajedništva unaprijed svako zajedništvo blagosiva s oltara, jer otajstvo je Presvetog Trojstva da je jedno, a da je zapravo Otac, Sin, Duh Sveti. Bilo kako zajedništvo je sigurno sa ljubavlju i s komunikacijom istine slika Presvetog Trojstva.